Dobrodošli u nove glazbene vijesti CMC televizije. Rajko Dujmić na CMC festival dolazi s rijekom suza. Velikom regionalnom turnejom Đorđe Balašević obilježava 40 godina pjesme U razdjeljak te ljubim. Vojko V, Markiz i mnogi drugi ovog tjedna na drugom Zagreb Beer Festu. Rajko Dujmić nedavno je objavio pjesmu Rijeka suza. Autor teksta je Zlatan Stipišić, dok je glazbu za pjesmu skladao sam Rajko. Zanimljivo je da je pjesma nastala tijekom jednog, sada već davnog, druženja Dine Dvornika i njegove supruge u Rajkovu stanu na zagrebačkim ravnicama. To ja čuvam kao uspomenu na Didija, Dina. Na prekrasno druženje sa Džibom. U vrijeme dok još nije bio, mislim da je tek izašao iz Kineskog zida, kako se zvalo već. Grupa i Lavovi smo oba dva u Horosku, svi tri. I Dino, i Džibo, i ja. Svi smo Lavovi, a Lavovi su dobri u čoporu. Konačnu verziju Rijeke suza, pjesme s kojom će Rajko nastupiti na 10. CMC festivalu u Vodicama, aranžirao je Fedor Bojić. Ta je pjesma inače u onim godinama bila u žestokom, onako punky, ponesena. Međutim, danas je moram nositi mirnu verziju. Ovu mirniju baladičnu verziju pjesme prati zanimljiv i iznimno emotivni spot, svojevrsni presjek važnih trenutaka Rajkova privatnog i profesionalnog života. To je Toni Volarić koji je radio spot, skupio je slike i nije mi ih pokazao, ni redosjet kojim će ići. I ono što vidite moje reakcije na licu, na očima, na ome, ja sam pukao koluberica. To ne možete vjerovati koliko me to taklo, taj jedan tijek vremena. Rajko će ovo biti debitanski nastup na vodičkoj pozornici, a otkrio nam je i zašto je odlučio nastupiti upravo s tom pjesmom. Mislim da je dovoljno različita od svih ostalih i da joj je mjesto. Da joj se čuje, prvo je svim si je gledan i slušan beskreno dobro. Zato je popraćen medijski, fantastično, sa CMC kanalom. Velikom regionalnom turnejom Baronov bal proslavljeni novosadski kantautor Đorđe Balašević obilježava 40 godina pjesme U razdjeljak te ljubim, koja je njegov prvi objavljeni singl i početak karijere koja je u ta 4 desetljeća impresivno narasla. Uvijek sam spreman bio na to da će to jednog momenta proći. Niko ne traje večno. Ima kod nas jedna izreka, kaže ničija nije do zore gorela. To se vjerojatno odnosi na neke sveće i tako da sve to do kraja proći. Međutim, u jednom momentu se publika potpuno podmladila, regenerisala. Ja sam vidio posle kad se recimo Jugoslavija raspala, rekao sam da ću nositi ovu majicu Region je moja domovina. Odjednom su počeli na koncerte dolaziti klinci koji su mlađi od tih pesama, koji su se okupili tu po nekoj drugoj osnovi. Okupili su se zato što vole poeziju, što vole recimo reći više nego neke druge delove pesama i tako. Upravo ti neki novi klinci zaslužni su za Balaševićevo vječno mladenačko raspoloženje. Već godinama na njegovim koncertima mogu se susresti različite generacije koje jednoglasno pjevaju njegove bezvremenske balade. Podmlađuje me i ta publika i ta situacija i ta obaveza da ih ne razočaram. Ja sam uvijek mislio na tu publiku i gledao sam da ih ne razočaram od tog momenta do onog kako ću pesmu ponuditi, šta ću napraviti. To mi uvijek bilo najvažnije. I ne izlazim možda negdje od bezdana, otprilike, to je jedna vrlo važna ploča u mojoj, nazovi, karijeri, 86. Ne izlazim bez pesama koje potpisujem, za koje sam siguran da ne treba da se prepravljaju. Balaševićeva posljednja pjesma, Baronov bal, kojom obično i otvara svoje istoimene koncerte, posveta je prvoj pjesmi koju je otpjevao, a osim vječnih hitova koje je njegova publika navikla čuti, nerijetko iznenadi i kojom pjesmom koju ne izvodi često. Ja nisam ovaj muzičar u smislu nekom određenom žanra nekog, i onda sam gledao da uvijek budem, svašta sam probao, imao sam razne
i blues sam imao, i imao sam country dosta, imao sam neke Dixieland, čak onaj baby blue i šta ja znam sve. Međutim, sad sam našao taj svoj ovaj, izraz pravi, sa violinama i ovim, to sam imao još devojku sa Čardaš nogama, što uopšte nije nova pesma, to je pesma stara isto, već skoro 30 godina, ali tu sam primetio da mogu ti instrumenti, i onda sam jedan po jedan dodavao i počeo sam da im menjam otprilike, da im menjam funkciju, jer tamburaši uvek sviraju isto kad ih slušaš, ali oni su strašni muzičari i ako ih malo razbiješ, ako ih drugčije aranžiraš i postaviš, onda to dođe stvarno do jednog zvuka kakav mi sad otprilike imamo. Popularni Đole neponovljivi je glazbenik i pjesnik čiji su nastupi puni ležernih šala, priča, dosjetki, vrhunskih stihova i pjesama, a najviše bi ga veselila, kako kaže, zdrava konkurencija. Daj da se pojave neki klinci kojima možda i priliče da se potuku na sceni. Kao što smo mi bili ti koji su oduvali one pingvine sa leptir mašnama sa festivala, kad se pojavila naša generacija, tako bi sad već trebao da dođe neko, ne da nas oduvano, da mi pokažemo najbolje što možemo da bi mogli s njima da se nosimo. Lašević je prošle godine oduševio Zadar, Čakovec, Opatiju, Osijek i pred kraj godine Zagreb, a ove godine u ožujku priredio je spektakl u Splitu. Turneja ide dalje, pa će tako Đole 19. svibnja zapjevati u Skopju, a 25. svibnja u Ljubljani. Ko zna, možda će biti neka pesma koja nije izvedena na taj način, ne nikad goste, znači to, ali pred koncert nešto će se pojaviti, kao što smo u Zagrebu gađali publiku zečevima koje oni godinama bacaju na nas i kao što su napravljena pesma za Čakovec, možda i ovdje izađe neki stih, možda se nešto prilagodi. Moja poruka da bi voleo da napravim jedan spot, neke stare Balaševićeve pesme ili nove, jer nisam imao nikad spot kakav te pesme zaslužuju i da onda se pojavimo na CMC-u, kako se speluje, da se pojavimo jednom tamo i da kažem danas imamo novi spot i da to bude premijera i da se vratim tamo u stvari odakle nikad nisam ni odlazio. Drugi puta na Trgu Francuske Republike od 17. do 20. svibnja bit će održan Zagreb Beer Fest, a u 4 dana održavanja festivala nastupit će brojna imena hrvatske i regionalne glazbene scene, među kojima su i Vojko V, Markiz i mnogi drugi. Mnogi drugi relativno novo ime na hrvatskoj glazbenoj sceni objavljivanjem studijskog izdanja Prvi odmah su privukli pozornost glazbenih kritičara i publike. Jedinstveni akustični rock band koji je dokazao da nije kao mnogi drugi, singlove Duboka, Maske, Čudan svijet, Voda te zadnji Mrak, predstavit će festivalskoj publici na samom otvorenju u četvrtak 17. svibnja. Sve što sada želim. Već sljedeći dan još će jedna grupa koja je obilježila 2017. godinu nastupiti na festivalu. Radi se o grupi Markiz, vlasnicima Porinom nominiranog albuma Red, trećeg studijskog uratka koji je nastavio uspješan niz jednog od najboljih rock sastava u Hrvatskoj. Odavno su osvojili radijske postaje diljem zemlje te potvrdili svoju popularnost, stoga ne propustite njihov nastup u petak, 18. svibnja. Dobit ću besplatnu pizzu u Mirakula. Još jedno ime koje nastupa na Zagreb Beer Festu definitivno je obilježilo 2018. godinu. Vojko V, član grupa Dječaci i Kiša metaka, koji je nedavno za Croatia Records objavio debitansko studijsko izdanje Vojko i osvojio simpatije hrvatske publike, pogotovo ljubitelja hip-hop žanra, na Trg Francuske Republike stiže u subotu, 19. svibnja od 20 sati i 15 minuta. Organizator meni se jada, novci od grada još nisu došli. Snada, dogovor bija je sada, ali može li platit poslije?